Mlada diplomirana povjesničarka Filozofskog fakulteta u Zagrebu Dora Tomljanović za svoj rad u kojemu se bavi temom slavonskog regionalizma u okviru gospodarske izložbe u Zagrebu 1864. godine dobila prvu nagradu. U tom periodu postoji jedna značajna tendencija nakon hrvatskog nacionalnog preporoda 1848. da se hrvatski nacionalni identitet proširi po čitavom stanovništvu. Taj projekt se jednim dijelom i manifestirao kroz gospodarsku izložbu, pa su onda zapravo Slavonci tu malo, recimo da recimo da nisu. Izvrsnost njenog rada prepoznali su i nagradili u podružnici za povijest Slavonije, Srijema i Baranje Hrvatskog instituta za povijest. Znači da radim nešto dobro, što mi je drago da se primijetilo. Puno je bilo rada i za teksta za koji sam osvojila i samu nagradu. Eto, osim toga što se osjećam jako počašćeno, uistinu mi je drago, zbog samog rada. Svakako bi se nastavila baviti nacionalnom poviješću, završila sam modernu i suvremenu povijest, tako da moj fokus istraživanja će vjerojatno i uvijek ostati 19. i 20. stoljeće. Drugu nagradu dobila je Nikolina Jozić, koja se bavila istraživanjem školskog sustava za vrijeme Domovinskog rata. Zbog pandemije koronavirus, kada su učiteljice, pogotovo starije, dosta govorile i uspoređivale samo školstvo za vrijeme rata sa tim pandemijskim periodom. Na taj način sam se zapravo htjela informirati kako su to prije učiteljice radile kad nisu imale sve ovo što su imale učiteljice za vrijeme pandemije, od interneta, same televizije i sveg ostalog, kako su one uspjele zapravo provoditi nastavu. Svoje istraživanje temeljila na izvorima iz osnovne škole Sibinskih žrtava i osnovne škole Hugo Badalić. Taj moj rad je nastao na temelju mog diplomskog rada, što je onako, rekli bismo, kruna obrazovanja. Još dodatno ova nagrada potvrdila da je taj moj diplomski rad zapravo bio toliko uspješan da sam uspjela i na ovoj razini dobiti nagradu za njega. Ova će joj nagrada u njenoj akademskoj karijeri biti samo dodatan plus. Upravo je cilj ovoga natječaja promidžba istraživanja povijesti u najmlađoj populaciji istraživača. Ovo je 11. natječaj za zapravo najbolje radove mladih povjesničara za ovo područje. Počelo je znači 2013. godine. Želja je bila s jedne strane potaknuti zapravo istraživanje povijesti ovih krajeva, s druge strane zapravo i da se njima da nekakva još i potvrda da idu u dobrom smjeru, da je i dodatni poticaj zapravo da se počnu zbilja ozbiljno baviti znanošću. Za mlade povjesničare je, ističe, logično da prvo počnu s istraživanjem svojega područja. Radovi kojim pristignu, napominje, budu različite kvalitete. Mi gledamo više faktora. Gledamo zapravo koliko se poštuje nekakva prihvaćena znanstvena metodologija. Da li je korištena samo literatura, znači već nešto što su ranije sabirali neki, istraživali drugi znanstvenici, ili je korištena i izvorna građa u istraživanju. Koliko je zapravo dobro definirana tema, koliko na neki način tako različite aspekti se gledaju. Ubrzo će biti raspisani natječaj za 2024. godinu, koji će trajati do kraja lipnja.